Iako široj javnosti još nepoznat, umjetnik koji izrađuje skulpture od željeza, Goran Knežević, svojim talentom oduševljava sve one koji su vidjeli njegove radove. Rodom iz Zenice, a nastanjen u Zadru, ovaj umjetnik sa svojim skulpturama je prošao cijeli svijet. A nas je zanimalo kako se rodila ljubav prema željezu. Glava mi bila puna nečega, nemam pojma, onda mi je došlo da nešto radim što mi ispunjava, razumiješ. Onda sam probao s tim radom, prvo jednostavne, pa onda svaki put sve žešće. Sad mi je sve jedno što hoćeš. A kada je to točno počelo? S koliko godina? Ja sam počeo raditi sa 5 godina s Čačom. A ovo možda zadnjih 10 godina. Da li ste izlagali ove radove prije gdje vani u svijetu? Jesam. Gdje sve? Ne znam ja gdje nisam. A sad je momentalno, bila je prošli mjesec u Liechtenstein izložba, sad je u Austriji, u Njemačkoj. Ja imam svoje menadžere i oni to radi, mene niti interesuje što radi, niti su mi radi. Da li se ljubav prema željezu isplati? Ma ja to volim, vlasnici, ako mi isplati, to mene interesuje. Jasno, ali pretpostavljam da opet, s obzirom da treba nabaviti sirovi materijal željeza, da je to opet na kraju ispadne kao skup sport. Pogotovo još kad uračunate sate koje ste potrošili. Je skup, normalno. Napravio sam sebi ženu, bolim. Odlično. Rekli ste u prosjeku da se ove skulpture teže otprilike 30-40 kila. 30-40. Je problem njih ovoga transferirati na mjesto izložbe, s obzirom na tu kilažu i tako? Sve se plaća. Sve se Avioni. Eto, doćeli smo da ste imali i u Las Vegasu eksponate Hollywood. I tako. Hollywood isto. U Hollywoodu, tako. Eksponat od koga točno? U Hollywoodu, Kobe Bryant. Kobe Bryant. Da li on to vidio? Ko zna? Nemam pojme. Tamo mi je prijatelj, pa... Uh-huh. Las Vegasu je Andre Agassi. Andre Agassi. Mi smo ispred jednog interesantnog motiva. Doduše nije riječ o nekoj poznatim osobama, nego o poznatoj slici, ako se ne vrame, tako? Je, od Dürera. Možete malo reći. To je od Dürera slika, pa sam ja to svidla mi se jednostavno i skinuo je. Napravio željez. Koliko Zadrani znaju za vaše radove? S obzirom da, izlažete vani, izlaže par novinskih članaka o vama, ali Zadaran jednostavno još jako ko znam nisu baš upoznati sa vašim radom. Kako to komentirate? Zato što ja nisam stalno tu. Ja non stop negdje zujim. Uvijek sam pokrit. Tako da... Dok ko uđe malo iz hobija u biznis, onda će biti odlično. Onda će čuti. Ali više me znaju vani nego ovdje. Evo, Gorane, kod skulpture žene smo, koliko ti je trebalo materijala za ovo napraviti, odnosno kakav je sami proces toga svega? Što se prvo radi, što se zadnje, možeš malo objasniti? Pošto ja nemam žene, ja sam sebi ženu napravio. Vidio sam sliku i jednostavno. Žene je zakupio četići nakovanj i udri. Koliko od ima ovoga? Ovo je zgodna žena, ja mislim da malo mi je trebalo više. A reći, znači ovako, čekić, nakovanj, udri i kad se to sve završi, onda se vari, tako? Da. Nakon toga slijedi neka posebna obrada. A nakon toga ide u kulu, pošto mi je to žena, onda će to staviti vjerovatno u srebro. Srebro? Da. Ne, zlato nikako. Ne, to ne dolazi. Odabirate tematiku nekih portreta. Evo, tamo smo vidjeli par nogometaša, ovdje vidimo Zagora. Kako odabirate ovoga likove koje ćete raditi? Mora biti dobar. Duševno dobar, skroman, normalan, znaš, a budalu to nislučajno. Koji su vam planovi za budućnost? Sad sam imao, trebao sam ići u Dubaj. Sad prije 2 mjeseca sam dobio tu pozivnicu, ali iz tehničkih razloga nisam mogao otići. Ali ako Bog da iduće godine, ponovo proći. To je trka šampiona. To je 75 galerija čitavog svijeta. Izabire se najjači majstor. Ja ću probati. Recite, Zadarani su imali već prilike vidjeti vaše radove, ako se ne varam, u Zadarku, tako nešto. Kad će ponovo moći vidjeti? Pa kad ima ni vremena. Kad ima ni vremena, onda ćemo nešto složiti. Možda skupa sa Dinom Bjeljićem.
Goranove vrijedne ruke ne prestaju obrađivati željezo, i to na svojstven način, specifičan za umjetnike čija se strast prema umjetnosti izdiže iznad svakodnevnice i ostaje u domeni altruizma i ljubavi. Mi mu želimo puno uspjeha jer ovakvi se talenti rijetko susreću, a pogotovo u svijetu čiji je moto brže više jače.